Veliki broj mještana Sibinja i okolice te brojni gosti došli su čuti povijesne činjenice o Domovinskom ratu iz prve ruke. U goste im je došao čovjek koji je na svojim leđima osjetio svu patnju i ljudsku bešćutnost, te pukom srećom izbjegao sudbinu velikog broja civila i branitelja Vukovara. Iako su događaji kroz koje je prošao na Karloviću ostavili posljedice, kaže kako se kroz vjeru naučio nositi i živjeti s njima. Na promociji je poseban naglasak stavljen na čuvanje uspomene na sve žrtve totalitarnih režima, pa je tako istaknuta poveznica između žrtava Domovinskog rata i sibinskih žrtava iz vremena Kraljevine Jugoslavije. Mi smo u stvari danas ovdje i okupljeni kako bi se prisjetili sibinskih žrtava. To je mučenička krv naše domovine, ne samo u Domovinskom ratu gdje su bila velika mučeništva, nego kroz cijelu povijest hrvatski narod je prolazio kroz mučeništva. Stvaranje jedne zemaljske domovine je zasigurno sveta i Božja stvar. Vjerujem da je odluka o obnovi naše domovine donešena na nebu i upravo ta mučeništva i ta sveta krv koja je data za tu obnovu naše domovine od nas traži i zahtjeva i po Božjim zakonima da ju poštujemo, da ju štujemo i da ju doživljavamo kao svetu. I mogu reći da sam evo počašćen da danas mogu ovdje dati jedno svoje svjedočanstvo. A svoje svjedočanstvo Karlović je podijelio sa brojnim mještanima, od kojih su mnogi izgubili članove obitelji kako u Domovinskom, tako i u prijašnjim ratovima. Općinsko vodstvo stoga je u programu obilježavanja Dana općine i obljetnice sibinskih žrtava i uklopilo ovakvu jednu intimnu priču o ratnim stradanjima i ljudskim sudbinama. Evo, odlučili smo se također da upotpunimo ovaj program sa jednom intimnom ispovješću gospodina Vilima Karlovića, koji je hrvatski branitelj, koji je preživio Vukovar i Ovčaru. Evo, i sa svojim svjedočanstvom koji će nam večeras prikazati biti kako je to sve bilo, kako je on to preživio, a ujedno smo htjeli dati i o ovom našem velikom datumu koji općina Sibinj slavi jednu tu notu intimnosti, ali i povijesnog značaja kako tada sibinskih žrtava, tako i današnjega Domovinskog rata, gdje su većina evo ljudi koji su preživjeli imaju slična iskustva. A svoje iskustva Karlović je pretočio u nekoliko pisanih izdanja u kojima se često bavi i vjerskom tematikom, za koju smatra kako je važan dio svakog ljudskog bića. Osim Vukovarskog, ratovao i na još nekoliko hrvatskih bojišta, a nakon rata ostaje u aktivnom sastavu Hrvatske vojske. Danas kao umirovljeni časnik radi kao publicist na promociji spoznaja i istine o Domovinskom ratu.